Dobar dan svima, sve vas skupa lijepo pozdravljam. Sazvao sam danas preskonferenciju na temu optužbi tvrtke Konzultans vezano za investiciju u hotel Sumrati. Na samom početku navešću sve činjenice vezane za navedeni predmet. Činjenica broj 1. Činjenica je da investitor u navedeni hotel predao dokumentaciju za ishođenje lokacijske dozvole 13. ožujka 2019. godine. No ista nije bila kompletna, te se tokom cijelog postupka investitor usklađivao u odnosu na javne prometne površine te u odnosu na prostorni plan. Činjenica broj 2. U obuhvatu predmetne investicije ulazi i čestica u vlasništvu grada Dubrovnika 1255/3 kao Gruž. Te je stoga grad Dubrovnik u ovom predmetu ujedno i stranka u postupku. Jer u konačnici, nakon ishođenja lokacijske dozvole, gradsko vijeće odlučuje o možebitnoj prodaji navedene čestice. Stoga poučen iskustvom iz prijašnjih predmeta, a napominjem, obzirom da je grad Dubrovnik stranka u postupku, dao sam nalog zamjenici gradonačelnika da izvrši uvid u dokumentaciju iz koje je utvrđeno kako predana dokumentacija nije u skladu sa GUP-om grada Dubrovnika te uvjetima prometa, o čemu sam pisanim putem i mailom obavijestio pročelnicu Vlašić. Isti dan kada sam obavijestio pročelnicu Vlašić o navedenom, a to je bilo 24. travnja 2020. godine, u popodnevnim satima kreću pritisci investitora prema zamjenici gradonačelnika, u kojim on, investitor, gospodin Balija, upozorava porukama, između ostalog, citiram, Orlanda, dosta sam trpio, ali sada je prevršena svaka mjera. Molim te da se prestaneš baviti sa mnom, mojim firmama i zaustavljanjem mojih investicija, pogotovo hotela Sumratin, što u posljednje vrijeme činiš. Kraj citata. I druga poruka, citiram, u ponedjeljak čekam da promet više nema problema s mojim projektom. Nakon godinu i pol dana čekanja da se izda dozvola. Kraj citata. Iza svega navedenog, investitor meni upućuje niz mailova u kojem ističe primjedbe na rad zamjenice Tokić. Potpuna neistina je da nisam odgovorio na pritužbe što investitor ističe u svom dopisu vijećnicima. Na više pritužbi odgovorio sam putem e-maila, a u trenutku kada je investitor počeo spominjati sumnju u počinjenje kaznenog djela zloupotrebe položaja i ovlasti, isto sam bez odgode prijavio državnom odvjetništvu, a o čemu sam obavijestio i samog investitora. Citiram e-mail investitoru. Poštovani, zahvaljujem se na vašem mailu. Obzirom na ozbiljne optužbe koje ste iznijeli u vašim e-mailovima, a koji vas, kako ste rekli, podsjećaju na aferu 5 zvjezdica, primoram sam, sukladno zakonskoj obvezi, u trenutku kad sam obaviješten da postoje sumnje na koruptivne radnje u gradskoj upravi, sve navedeno prijaviti nadležnim istražnim tijelima. Nakon gore navedeno, dana 29. travnja 2020. godine, upućujem e-mail Županijskom državnom odvjetništvu, a obzirom da sam kao čelnik tijela u trenutku kada netko prijavi sumnju na kazneno djele, ili sumnju o mogućem počinjenju kaznenog djela, isti dužan prijaviti, te stoga državnom odvjetništvu uputio sam e-mail sljedećeg sadržaja. Citiram. Poštovani, u privitku ovog e-maila dostavljam vam prepisku tvrtke Konzultans u vlasništvu Marka Balije, prema kojoj navedena osoba tvrdi kako smatra da je njegova tvrtka oštećena u procesu ishođenja dokumentacije za rekonstrukciju hotela Sumrati. Obzirom da i nakon objašnjenja stranci ista ponavlja sumnje kaznenog djela zloupotrebe položaja i ovlasti,
te slijedom navedenog pozivam vas da provedete potrebne radnje sa ciljem utvrđivanja možebitnih počinjenja kaznenih djela. Nakon svega izrečenog, o svemu sam obavijestio zamjenicu Orlandu Tokić, koja je prijavila Marka Baliju na policiju zbog poslanih prijetećih poruka, a prilikom svoje izjave u policiji, zamjenica Tokić je izjavila kako smatra da navedene prijave ne ugrožavaju njenu sigurnost, već da je ista shvatila navedene kao prijetnje svom ugledu i egzistenciji, stoga je policija odbacila navedenu prijavu. Međutim, ono što je zanimljivo, a može se iščitati iz službenog policijskog zapisnika, jest kako je Marko Balija prilikom davanja iskaza u policiji izjavio da je reagirao burno, budući je došao u posjed e-maila kojeg sam ja uputio pročelnici Vlašić, a koji se odnosi na investiciju u hotel Sumrati. Stoga je, podsjetit ću, poslao poruke između ostalog sljedećeg sadržaja. Citiram: Orlanda, dosta sam trpio, ali sada je prevršena mjera. Molim te da se prestaneš baviti sa mnom, mojim firmama i zaustavljanjem mojih investicija, pogotovo Sumratin, što u zadnje činiš. Kraj citata. Te sljedeću poruku citiram: u ponedjeljak čekam da Promet više nema problema s mojim projektom nakon godinu i po dana čekanja da se izda dozvola. Ono što je vrlo zanimljivo u ovom slučaju je tko je anonimno isprintao službenu korespondenciju između pročelnice Vlašić i mene, te istu predao investitoru Marku Bali. U policiji je navedeni rekao da je navedenu poruku, odnosno e-mail, našao u poštanskom sandučiću. Kada uzmete sve navedene okolnosti, kako su se dilali dokumenti iz Upravnog odjela za izdavanje prostorno-planske dokumentacije, kada vidite spregu pojedinih službenika iz tog odjela i određenih investitora, kada svjedočite maksimalnom pogodovanju nekretninskom lobiju u pojedinim izdvojenim slučajevima, onda vam je jasno zašto su se mnogi zabrinuli u trenutku kada su slijedile promjene u tom odjelu. Nakon svega navedenog, gospodin Balija je zatražio sastanak sa mnom i nadležnim pročelnicima Medovićem i Šutalom, a taj se sastanak održao par mjeseci iza svih ovih događaja, točnije 14.7.2020. godine, a ponavljam, na temu investicije u hotel Sumrati. Te smo istog obavijestili kako će se u potpunosti poštovati svi zakonski uvjeti predviđeni GUP-om grada Dubrovnika. Investitor se potom uskladio sa stavom odjela za promet, kojeg je prvotno želio da se promijeni, te se redovno nastavila procedura. Naši sugrađani će onda vjerojatno postaviti pitanje: pa zašto je investitor ponovno reagirao? Ovaj put prema meni. Odgovor je sljedeći. Dana 15. rujna investitor je zaprimio zaključak Upravnog odjela za izdavanje prostorno-planske dokumentacije u kojem jasno stoji kako predani dokument, odnosno projekt, nije u skladu sa GUP-om, te ga je potrebno ispraviti u pogledu sadržaja podzemnih etaža, te uskladiti izmijenjeni geodetski projekt s arhitekturom. Nakon toga, investitor dana 23. rujna traži od Upravnog odjela za urbanizam očitovanje u kojem traži tumačenje odjela je li prema važećem GUP-u dozvoljeno u podrumskoj etaži imati fitness, wellness i ostale sadržaje hotela, odnosno prostorije za boravak ljudi. Nakon što je Upravni odjel za urbanizam izvršio uvid u dokumentaciju, investitoru se očitovao dana 25. rujna, to je ovaj prošli petak, u jutarnjim satima, te investitor očito nezadovoljan stavom Upravnog odjela za urbanizam odlučio napisati e-mail vijećnicima. Međutim, isti taj investitor, istog tog dana, dakle ovaj prošli petak, šalje
vijećnicima pismo, priznaje svoju pogrešku te dostavlja novu dokumentaciju sukladno zaključku resornih upravnih odjela. Dakle, iz svega gore navedenog, jasno je kako je u dva navrata, kada investitor nije bio zadovoljan tumačenjem GUP-a, pritiskom na čelnika tijela tražio da se ne uvaže odredbe GUP-a, nego da se izda lokacijska dozvola po njegovom projektu koji evidentno nije sukladan s GUP-om grada Dubrovnika i pozitivnim zakonskim propisima. Na kraju postavlja se pitanje zašto, odnosno zbog čega se investitor obraća gradskim vijećnicima. Iako kao institut kojim se trebate obratiti, ukoliko ste nezadovoljni radom gradonačelnika, je resorni institut unutar gradskog vijeća, to je odbor za predstavke građana. Investitor se obraća direktno gradskim vijećnicima. Zbog čega? Odgovor je vrlo jednostavan. Naime, svojom radnjom investitor želi izvršiti pritisak na gradsko vijeće grada Dubrovnika, jer upravo ono odlučuje o tome hoće li ili neće odobriti prodaju čestice u vlasništvu grada Dubrovnika koja je sastavni dio projekta investicije hotela Somrati. Dakle, toliko o navedenom projektu. A sad, vrlo kratko, o dosad neviđenom pritisku pojedinih medija što sam najavio prije par mjeseci. Tada sam izjavio sljedeće. Nekretninski lobi uistinu je zavladao gradom. U jednom dijelu kad smo presjekli krakove hobotnice, krenule su i osobne prijetnje prema meni. Krenula je cijela priprema velikog medijskog napada na mene i to su mi direktno rekli da će se dogoditi ukoliko ne odustanem od promjena GUP-a. Posljednjih dana smo svjedočili upravo onome što sam i najavio. Napad na mene osobno započeo je portal Direktno.hr. Želim ovdje jasno reći kako je odgovorna osoba navedenom portalu gospodin Filip Šuster, koji je voditelj pravnog odjela u tvrtki Trames, koja je u vlasništvu gospodina Marka Balije, koji očito putem medija, možemo ga nazvati njemu sklonog, želi oblatiti mene i istovremeno sebi osigurati realizaciju investicije pritiskom na vijećnike. Međutim, odmah nakon toga javlja se portal Dubrovački portal, te uz njega Dubrovačka televizija, za koju sam već prije izjavio i odgovorno tvrdim da su produžena ruka nekretninske mafije i isti u svojim objavama tvrde da su utvrdili nepravilnosti i protuzakonite radnje te sami preuzimaju ulogu nadležnih institucija. U jednom od upita upućenih ovaj vikend gradu Dubrovniku od strane Dubrovačke televizije postavlja se pitanje. Je li gradonačelnik svjestan da je prekršio članak 29 statuta grada Dubrovnika? Dakle, po onom starom kadija ti sudi, kadija te tuži, oni unaprijed tvrde da sam ja nešto pogriješio ili ogriješio se o zakon. Neutemeljenim tvrdnjama koje su željeli meni imputirati jasno i nedvojbeno su dokazali kako im je jedini cilj narušiti dostojanstvo, ugled i čas mene kao gradonačelnika grada Dubrovnika. Ja bih želio sad na kraju se obratiti gospodi vidljivim i nevidljivim predstavnicima nekretninskog lobija u gradu Dubrovniku. Gospodo draga, vaše vrijeme je prošlo. Ja ću sigurno biti još gradonačelnik do kraja ovog mandata, a vjerujem da će mi sugrađani dati povjerenje u budućnosti. A to sigurno za vas znači da više nećete moći raditi što hoćete, kako hoćete i na koji način hoćete. I pritiske na mene, moju obitelj i moju suradnike možete vršiti dnevno. Blatiti nas možete na minutnoj bazi,
ali uspjet nećete. Jer grad je jači od vas. Hvala lijepa. Sad pitanja, slobodno ukoliko ih imate. Izvolite. Gospodine Tomaš, vi jako dobro što znate što radite i koje ste naloge dobili od prije par mjeseci. Ja bih vas molio da me ne prekidate dogovorim, jer ja vas nisam prekidao dogovorim, a jedan i drugi smo slično odgojeni, pa imamo tu kulturu u sebi. Dakle, gospodine Tomaš, ja sam čovjek koji je uvijek govorio činjenicama jasno, egzaktno, nikoga ne optužujući lažno. Vi znate da vi protiv mene vodite jedan sudski spor. Međutim, mislim da je upravo danas vrijeme da vas obavijestim sve skupa o tome da sam ja protiv vas pokrenuo određene radnje. Dakle, možda bi bilo lijepo i zgodno u ovom trenutku pročitati što sam ja to i na koji način izjavio odgovornim tijelima u Republici Hrvatskoj u trenutku kada sam se osjetio ugrožen. Pa ću vam pročitati. Dana 28. siječnja 2020. godine održao sam sastanak sa direktorom društva Dubrovačke televizije d.o. gospodinom Orsatom Zovkom na temu suradnje grada Dubrovnika i Dubrovačke televizije. Sastanak je održan u prostorijama grada Dubrovnika na inicijativu gospodina Zovka, otpočeo je u 15.20 sati i trajao je do 16 sati. Osim mene, navedenom sastanku prisustvovao je Marko Potrebica, predsjednik gradskog vijeća grada Dubrovnika. Obzirom da je grad Dubrovnik imao dobru suradnju sa Dubrovačkom televizijom, smatrao sam navedeni sastanak kurtoaznim posjetom gospodina Zovka na početku godine. Na samom početku sastanka gospodin Zovko je rekao kako smo ga mi, pritom misleći na gradsku upravu, prevarili i u odnosu na očekivan iznos koji je mislio naplatiti od grada Dubrovnika u 2019. godini, da on nije naplatio ni 60%. Na moje direktno pitanje gospodinu Zovku je li sve usluge koje je fakturirao gradu Dubrovniku za koje su provedeni postupci nabave uredno ispostavio račun, isti je odgovorio potvrdno. Nadalje, postavio sam mu pitanje jesmo li sve usluge Dubrovačkoj televiziji uredno platili, isti odgovorio potvrdno. Međutim, smatrao je kako je premalo novca dobiva od grada Dubrovnika, te kako je on uspoređivao iznose koje dobiva Libertas televizija, citiram, ali i drugi, kako ih on naziva, mali mediji, i utvrdio je da bi on zbog njegovog rejtinga i gledanosti trebao dobivati najmanje 3 puta više. Na sve navedeno, ja sam mu rekao da to jednostavno nije moguće. Rekao je da od nas očekuje da izdogovaramo sa svim javnim ustanovama i tvrtkama u vlasništvu grada Dubrovnika ukupan iznos na godišnjoj razini od 4 milijuna kuna. Nakon toga rekao je, daje vam mjesec dana rok da to realizirate, ako to ne napravite mi okrećemo ploču i krećemo na drugi način. Nakon navedenog sastanka još jednom je zazvao Marka Potrebicu i ponovio mu sve navedene prijetnje. Sve ovo na izvjestan način me uznemirilo jer je izgledalo kao neko izjašnjavanje između redova koje ima i drugačiji značaj od onoga što je izgovoreno. Ja sam to doživio kao nekakvu ucjenu, ali u tom času nisam mogao točno procijeniti što je točno mislio pod tim okrećemo ploču. Nisam se odmah obratio nadležnim tijelima jer sam u tom času njegove izjave prihvatio sa rezervom jer je i moja pozicija javna i podložna kritici. Međutim, postalo mi je indikativno kad su me drugi počeli ukazivati u smislu što se to događa, na koji način se izvještava, jer DUTV ne propušta niti jednu jedinu priliku da se na grad, gradska poduzeća i mene osobno osvrće sa cinizmom, uvredljivo, te isključivo u negativnom kontekstu, a ponekad jasno, nedvojbeno, ističući neistine. Nakon toga sam i ja vidio da se selektivno izvještava, izjave koje dajem za Dubrovačku televiziju se sijeku i na taj način se izvlače iz konteksta.
Nakon proteka vremena, sagledavši način postupanja Dubrovačke televizije od 24. veljače 2020. godine, osjećam potrebu i dužnost da nadležno tijelo o tome i obavijestim, što sam i napravio. Naravno da Dubrovačka televizija, kao i ostali mediji u gradu Dubrovniku i Republici Hrvatskoj, moraju izvještavati i mogu to činiti kritički, ali obzirom na razgovor sa gospodinom Zovkom i na način njihovog izvještavanja od 24. veljače 2020. godine, shvatio sam da je taj razgovor imao prizvuke ucjene. Interes je javnosti da ista bude upoznata s djelatnostima grada i gradskih društava, kao i da dobiva pravovremene informacije. Međutim, svakako nije interes javnosti da dobiva informacije za koje se svode na cinično, netočno, zlonamjerno i lažno izvještavanje, što je potvrđeno i u slučaju ulice kardinala Stepinca i osuđeno od strane Hrvatskog novinarskog društva. Evo ga, mislim da sam vam jasno odgovorio na vaše pitanje. Pa nisam ja vas ni uzeo, ne bi ja vas uzeo. Samo komentiram taj dio, a što se tiče pitanja, dakle, koje sam vam postavio, na njega mi niste odgovorili. Tko vam je osobno prijetio? Dakle, ako ste slušali, a vjerujem da jeste, jer je to od interesa javnosti, a nadam se i vas osobno, izjave moje i početak prokazivanja, dakle, to je vrijeme započelo. Još će uslijediti i dalje, a vi ćete i dalje izvještavati isključivo i jedino u korist velikih investitora. Što ste radili i do sada? Pa ja sam vam odgovorio, ako vi ne razumijete moj odgovor, onda samo vi imate problem, ja ga nemam. Da. Jesam li vam sad sve pročitao? Ako vi iz ovoga što sam ja pročitao ne razumijete, e pa onda mi je žao. Ja vjerujem da ostale kolege jako dobro razumiju. Evo, pa popričajte s njima, pa nek vam prevedu. Nek vam prevedu. Izvolite. Započele su izmjene i dopune GUP-a grada Dubrovnika, koji za cilj imaju uvesti red u prostor. Gradsko vijeće je, kao što ste vidjeli, unatoč protivljenju jednog dijela vijećnika u konačnici i usvojilo izmjene i dopune GUP-a grada Dubrovnika. Mi očekujemo da će do kraja godine iste te izmjene biti i usvojene. Naravno, slijedi javna rasprava i svi oni postupci koji idu redovnim putem, ali do kraja godine će izmjene i dopune GUP-a grada Dubrovnika biti usvojene. U postupku je pred nadležnim tijelom, dakle to je resorno ministarstvo, čekamo njihovo očitovanje po istom. Je li resorno ministarstvo sudjelovalo u ovom zaključku, odnosno donošenju zaključka, kako se navodi da je resorno ministarstvo moralo urgirati, pa da je to onda poznan zaključak? Ne znam, je li, koliko ja znam, ne. Evo, pročelnik Medović je tu rekao ne. Evo, izvolite pročelniče. Resorno ministarstvo nije reagiralo. Mi smo uveli novu praksu, mogu reći slobodno novu praksu, da se komunicira sa strankama putem zaključka i to je ono što je najbitnije. Ovoga puta je stranka dobila zaključak u kojem je bilo fino sve jasno objašnjeno što nije u skladu sa GUP-om, tako da je mogla reagirati. Eventualno mi imamo na dnevnoj bazi pritužbe stranaka da na ažurnost, odnosno da li su neki postupci predugo traju, ako se tako nešto i dogodi, dogodi se isključivo radi onih razloga koji je rekao gradonačelnik na početku, kada dobijemo zahtjev, što bi ja rekao bjanko, bez ikakve dokumentacije i normalno da takav postupak onda mora trajati puno duže nego što bi išlo redovnim putem. Dakle, ja želim još jednom reći. Svi, od prvog do zadnjih postupci, prilikom izdavanja i procesa samo dobivanja lokacijske dozvole prolaze kroz određene postupke, suglasnosti određenih tijela itd. Nevjerojatna je činjenica da netko može reći
da ga je gradonačelnik grada Dubrovnika oštetio za 33 milijuna kuna za izgubljenu dobit, a isti taj zna da nakon ishođenja lokacijske dozvole tek ide pred gradsko vijeće i pred Republiku Hrvatsku, koja također ima svoju česticu. Zbog čega vi prejudicirate ili bilo ko može prejudicirati odluku gradskog vijeća? Kako možete vi unaprijed reći gradsko vijeće će meni prodat? Gradsko vijeće to može prodat, ali ne mora prodat. I upravo je tu kvaka ovdje bila. Izvršiti pritisak na gradske vijećnike unaprijed. Jer znajući da je investitor sada poslao cjelokupnu dokumentaciju, još nije do kraja iščitana, ali vjerujemo da se sada uskladio sa svim uvjetima. I očekujući da će lokacijsku dozvolu dobiti u idućih 10, 15, 20 ili mjesec dana, znate koji je idući korak? Ide se na glavni projekt, ide se na građevinsku dozvolu i ide se na otkup zemljišta u vlasništvu grada Dubrovnika, na koje gradsko vijeće mora dati suglasnost. I kad vi izvršite ovakav pritisak, onda vam je jasno koji cilj. Samo pritisak. Dakle, izjava da je gradonačelnik, zamjenica ili bilo ko drugi nešto opstruirao. Pa čekajte, da smo vas mi opstruirali. Pa zar bi mi onda vi dobili sva očitovanja, sve informacije, sve dokumente. Jel se tako opstruira? Mislim, dajte malo. Tako da je jasno što se ovdje radi. I nevjerojatno je, ja poštujem apsolutno slobodu medija. Apsolutno je poštujem. Iako me treba pljuvat cijeli dan, slobodno. Ali koristiti svoj vlastiti medij za atak, za ishođenje dokumenata, suprotno GUP-u. Ja ne znam li to do sad viđeno u Republici Hrvatskoj. Ja mislim da nije. Otvoreni, javni, nedvosmisleni reket. To vam je to. Eto ga. Hvala lijepa. Izvolite. Dakle, ja sam poslao mail s mog kompjutera pročelnici Vlašić na njenu e-mail adresu. Moj mail je zaštićen mojim šiframa i tako dalje. Kako je ona i na koji način zaštitila svoj mail, ja ne znam. Ali činjenica je da su taj mail imale samo dvije osobe. Jedna sam ja, a druga je pročelnica Vlašić. I činjenica je da je taj mail koji je razmijenjen između dvije osobe došao u ruke treće osobe, a ja ga nisam poslao. Istovremeno, zbog toga što sam se malo zabrinuo da nam je hakiran mail, sam kontaktirao stručnjake koji se bave tim poslom kontrole, je li probijeno ili nije probijen sustav i tako dalje. Oni su napravili izvid i rekli su da je sustav u potpunosti siguran i da nije probijen. Dakle, netko je isprintao mail i netko ga je navodno dostavio u poštanski sandučić gospodina Balije. U tom mailu nema ništa problematično. Ima samo napisano sve ono što nije sukladno GUP-u. I skrenuta pažnja da se vodi računa o tome. Možda ćete postaviti pitanje, pa zašto se gradonačelnik bavi baš tim projektom? A to sam već rekao prije, isključivo i jedino. Jer se tu radi o čestici u vlasništvu grada Dubrovnika, jer će to u konačnici doći pred gradske vijećnike koji će onda odlučivati o tome. A poučen sam iskustvom iz prošlosti, gdje je nešto došlo pred gradske vijećnike pa mi se onda htjelo imputirati ovako i onako, htio sam da to bude onako kako treba. I tako i treba biti. Pa moram reći da se nakon što se ovo digla prašina oko ovog predmeta, da je upravo to vrijeme bilo kada se onda se i sve ostale nepravilnosti počele pojavljivati. I ako uzmete datume, vrijeme, odlaska, dolaska, promjena, to sve korespondira upravo sa ovim vremenom.
kako to više nije moguće. Kako je bila ta stara praksa u tom? Pa upravo praksa je bila takva kako što sam i rekao. Investitori su često navraćali i komunicirali su sa referentima koji su ovlaštene osobe za rješavanje predmeta. Bitno je naglasiti da u referent koji je ovlaštena osoba, on vodi upravni postupak od početka do kraja. Svojim potpisom garantira da je rješenje u skladu sa zakonom. Komunikacija između voditelja postupka i investitora i stranaka koji sudjeluju u postupku je strogo propisana ZUP-om. Samo i ta procedura, znači komunicira se, nekad se može dogoditi da će se iskomunicirati i mailom, obaviti telefonski razgovor, ali službene radnje koje se nalažu određenoj stranci, odnosno investitoru da ih poduzme, one moraju biti u formi zaključka. Ja kao pravnik to znam i uveli smo tu praksu. Ne kažem da je do juče se nisu donosili zaključci, ali jednostavno sada smo uveli malo strožije i rigoroznije, kontroliramo te odnose i relacije. Moje posljednje pitanje, jer znači imate dokaza za te nepravilnosti, nezakonitosti, gradonačelnik će vrlo konkretno, je li proračun grada za vrijeme mandata pročelnice vaše? Ne mogu ja reći je li proračun grada Dubrovnika oštećen ili nije oštećen. Ja mogu reći da su se u prostoru, što mi svi vidimo, pojavljivale čudne, neobične građevine i gdje se na vrlo jedan čudan i poseban način tumačio GUP grada Dubrovnika, što je u konačnici izazvalo i cijeli niz nezadovoljstva brojnih naših sugrađana. Dakle, liberalno se tumačio GUP onako kako kome odgovara unutar samog odjela. To se više tako ne radi i zbog toga što se to tako više ne radi, zbog toga se događaju pritisci, prijetnje i tako dalje i tako dalje. Zamjenica Tokić ima zdravstvenih problema i vi znate da je ona imala koronavirus. Ona je bila i prije dva dana ponovno u bolnici zbog svojih zdravstvenih problema, međutim ona će svima onima koje to interesira biti na raspolaganju putem telefona. Ja sam se s njom čuo i sa zadovoljstvom će odgovoriti na sve vaše pitanje, sva vaša pitanja ukoliko ih imate po ovom predmetu. Eto ga.